Samo zato što token ima glup ili smiješan naziv ili što se radi o pre-sale odnosno predprodaji tokena što vam većina youtubera zapravo prezentira ne znači nužno da projekat ili token neće uspjeti ili da je to odmah skem kao što većina stručnjaka u nekim grupama ili u komentarima se javi da su takvi tokeni zapravo skem. I ovo je samo jedan zadnji primjer tokena gdje sam možete vidjeti pravi u nekoliko klipova o tome, a vjerovatno ste gledali kod drugi youtubera, znači smog token, znači token koji je na Solaninom ekosistemu, možete vidjeti je nedavno lansiran na jednoj decentraliziranih mjenjačici i možete vidjeti od sada je već porastao za čak 600%. Znači ako ste kupili tokene ovdje direktno na njihovom sajtu koristeći Ethereum, Tether ili bilo koji način ili koristeći mjenjačicu, znači sada bi vaša investicija bila, odnosno donijela bi vam jako, jako lijep profit. Tako da poenta ili činjenica je samo zato što vam neki youtuber prezentira neki plaćeni video ili reklamu kao što ja u ostalom radim razne plaćene reklame od raznih kripto projekata, ne znači u startu da su takvi projekti, ah, to je prevara, to neće uspjeti, to nema potencijala, jer na kraju krajeva, znači, samo tržište i investitori određuju da li će neki projekat ili token, ma kako se on zvao, da li će uspjeti, a ja ne mišlji nekog Balkanca koji kaže u startu odmah ni pogledao sve detalje, ah, to je skem, ah, to je prevara, tu ćete izgubiti lovu. Naravno ovo ne znači sad da će svaki projekat ovog tipa koji je MIM token da će uspjeti, ali naravno u svakom projektu imate priliku da istražite, da vidite da li to ima potencijala, da li činjenice vam idu u prilog i onda vi sami zapravo donesete odluku. Ono što je interesantno da općenito svi Solanini tokeni, ako ste pratili ako pratite, zapravo zaista jako lijepo dominiraju ili rastu. Sputni još ni lansirana na top mjenjačnicama jer možemo vidjeti znači na manje poznatom rajidumu, orka, jupiter, to su sve manje poznate mjenjačice, a te kad bude lansirana većim mjenjačicama, šta će mu onda biti sa cijenom. A tu je sponge verzija 2, također token kojeg smo obradili, frog, wife, hat, token kojeg nisam obradio, ali isto koji ima priliku, bonk, token sa najvećim rastom u 23. Dog Wife Hat također token koji ima brutalan rast od nedavno. Myro Love Cat Ven. To su sve tokeni na Solaninom ekosistemu koji imaju priliku ako ništa da vam donesu neku pod navodne znake brzu zardu, odnosno ako vi investirate u njih i oni možete vidjeti recimo na dan ili na 7 dana po rastu, vi ste već u profitu. A još jedan token koji možda napravi sličnu priču kao što je ovaj i isto vezan za Solanu, to je skuti token, isto još jedan MIM token u nizu, a, koji ima, imate na sajtu, znači možete proučiti šta je skuti, šta će sve avaj, šta će sve ponuditi kriptu tržištu, ali najbitnije za vas isto da možete sad recimo kupiti u preselu. ako želite i onda čekate ovako lansiranje na mjenjačicama da vidite Naravno, da li to ima šanse ili nema. ovom skuti i tokenu sam također pravio neki od videa, pa možete da pogledate u tome. Naša besplatna grupa za pristup kripto sadržaju rezultatama, strategijama je u opisu.